Dakle, za početak vam recite koliko je vaših članova sudjelovalo u ovoj vježbi i što je bilo njihovo? Hrvatski Crveni križ je danas prisustvovao sa 20 djelatnika i volontera. Hrvatski Crveni križ ima svoje timove za spašavanje života na vodi. Sudjelovali su pripadnici tipa internetnih jedinica. Vježbamo naše sposobnosti i koordinaciju sa ostalim operativnim snagama civilne zaštite. Koliko često su vam potrebne ovakva iskustva? Mislim da bi nam bilo idealno kad bi mogli najmanje dva puta godišnje vježbati i na taj način uspoređivati, isprobavati u istom kontaktu sa Also in these kind of situations, if it's a very big intervention, we would also What are you doing?